Korona kriza utjecala je na mentalno zdravlje mladih. Biti mlada osoba u Hrvatskoj uvijek je izazovno, a pandemijski uvjeti to su učinili na neki način još zahtjevnijim. Tako prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije iz ove godine, 13% mladih diljem svijeta boluje od nekog dijagnosticiranog oblika mentalnog poremećaja. Najviše 40% to su depresija i anksioznost. Zato je očuvanje mentalnog zdravlja mladih ovogodišnja tema projekta Akcija za 5. Učenici i učenice iz srednjih škola pišu projektne prijedloge na zadanu temu i prezentiraju te projektne prijedloge, raspravljaju o njima, simuliraju rad gradskog vijeća. Nakon toga se odabire najbolji projekt koji će se realizirati do kraja godine. Grad Rijeka i ove godine sufinancira ovaj projekt, ove godine to i s iznosom od 15.000 kuna. Cilj projekta koji se održava 16. godinu za redom je omogućiti mladima razvijanje sposobnosti potrebnih za aktivno sudjelovanje i donošenje odluka na lokalnoj razini.